Boga od Boga, svjetlo od svjetla. Dragi slušate Radio Marije, hvaljen Isus i Marija. S vama je Pater Mato u današnjoj našoj kristološkoj emisiji, dakle posvećenoj emisiji upoznavanju Isusa Krista. Idemo dalje na ovom našem kristološkom hodu, osvjetljavanju otajstva Isusova bića, Isusove osobe. Tako važno zapravo za nas. Ne možemo i ne bi smjeli hodati ovom zemljom, a ne poznavati onoga koji me stvorio, koji me otkupio, koji dakle za mene umro, koji me uvijek ljubio i koji me je za nebo predodredio, koji mi je sva blaga na nebu predodredio, sva blaga, sve radosti, svu slobodu, svu ljubav, svu vječnost, svu radost neba za nas je predodredio. To je istina o našem Bogu, to je istina o Isusu Kristu. I zato iznova vrijedi zastati, u njega se zagledati, s njime družiti, s njime biti već ovdje sada na zemlji, jer tko ga više u duhu, u srcu poznaje, taj vidi koliko blago Isus Krist donosi u njegovo srce i u njegov život, u njegovu obitelj, u njegov posao, u njegov svijet. Isus Krist je dobrota i savršenstvo. Tko je dakle Isus Krist? Evo, iznova nas na tom putu spoznaje jedan od načina kako Novi Zavjet ispovijeda vjeru u Isusovo božanstvo. Kad govori o njegovoj preegzistenciji, već smo, dakle, o njegovu životu prije nego što se utjelovio, već smo govorili kad smo čitali Ivanov prolog, Ivanove evanđelje. Sjetimo se, u početku bijaše riječ, i riječ bijaše kod Boga, i riječ bijaše Bog. Bog, ta riječ, u sebi nosi bitno neke dimenzije, jedna od njih je da je nestvoren. Dakle, da je od uvijek, da jest, da je za uvijek. Nikome nema Bog dužnost, priznanje da je od nekoga. Riječ Bog govori da je to biće samo od sebe, samo iz sebe, samo. Od uvijek ne duguje nikome svoje postojanje. I kad kažemo da je Isus Krist, misleći na njegovu preegzistenciju, dakle da na njegov život prije utjelovljenja, kad ispovijedamo vjerovanje, kažemo da je u početku bijaše riječ, i riječ bijaše kod Boga, i riječ bijaše Bog. E tu hoćemo reći da je riječ, druga božanska osoba, su vječna prvoj božanskoj osobi. Drugo je njegovo utjelovljenje, tada je počeo biti u vremenu, pod nazivom Isus Mesija Hristos, Isus Marijin sin. Ali ta Isus kao božanska osoba sa božanskom naravi je od uvijek. On se utjelovio u vremenu. U vremenu se išao na zemlju, ali je bio i prije nego što se utjelovio. Ponavljam to, dio vas to reći će, pa šta nam to govori, to već znamo. Nažalost, više puta u razgovoru se iznenadim koliko nas kršćana katolika to ne zna. Misli da je Isus kao sin Boži počeo postojati od Betlehema, od rođenja, a nije. Koji je smisao i sadržaj ovog govorenja? Govorenja o Isusovoj preegzistenciji. Smisao ovaj. Isus Krist, koji se kroz poslušnost na križu objavio kao Bog, postoji kao Bog od vijeka. Vječnost je njegova domovina. Vječnost. Gdje živi Bog? Nema Bog mjesta gdje živi. Bog je, uvjetno rečeno, u sebi mjesto. Bog je radost, Bog je biti u Bogu, biti u Božoj blizini, znači biti u nebu. Time što kažemo da je kao Bog od uvijeka,
kažemo da je vječnost njegova domovina, a time kažemo dvoje. Ne radi se dakle o preegzistenciji Isusa Krista čovjeka. Isus Krist kao čovjek pojavio se u krilu Marije i rodio se to prije 2000 godina u Betlehemu. Ne govori se dakle o njegovoj preegzistenciji po tijelu. I drugo, onaj koji od vijeka postoji, a u vremenu se pojavio, nije time prestao biti što je bio. A šta je bio? Vječni Bog. Evo, nadam se da smo to registrirali. Što znači biti u vremenu? I time što je Isus Krist, druga božanska osoba, ušao u vrijeme, nije prestao biti Bog. To smo vidjeli više puta kroz njegova djela božanska, to smo vidjeli i čuli i na gori Taboru kad se preobrazio. Dakle, Isus Krist ne može uvijek Bog, on ne može prestati biti Bog. I zato kažemo, Bog je za nas razapet. Nije na križu Isus Krist prestao biti Bog. On je uvijek, od kad se utjelovio, i Bog i čovjek, Bogo čovjek. Idemo sada korak još dalje. Želimo još malo bolje upoznati to božanstvo Isusovo. U predaji, u prvim desetljećima, odnosno stoljećima kršćanstva, a to je od drugog do četvrtoga stoljeća, malo će ovdje biti malačice nejasnih stvari, ali potrebno sve ovo upoznamo kako bismo vidjeli i prepoznali i današnje neke zablude nekih ljudi oko nas, pa i teoloških krugova, koji iskrivljuju istinu o Isusu Kristu. Kad je kršćanstvo izašlo iz uskoga palestinskog kruga, dakle kad su apostoli počeli navještati i od apostola dalje njihovi učenici istinu o Isusu Kristu, s kime su se susreli kad su izašli iz Palestine? Susreli su se sa rimskim i grčkim svijetom. A grčki misaoni svijet je bio tada prevladavajući. I tu su nastali sada malo problemi. Pojavili se naime potreba povezati božanstvo Kristovo, ono što su oni kao Židovi već ispovijedali, priznavali, govorili tko je Krist, sa filozofskim riječnikom. Jer razumijete, Grci nemaju stari zavjet. Grci nemaju taj riječnik koji su imali Židovi, apostoli, njihovi učenici ili dio njihovih učenika. Grci imaju drugačiju tradiciju. Znate da je Grčka i danas duboko kršćanska zemlja. Dakle, Židovi, učenici, uglavnom Židovi, izlazići iz židovske zemlje, Izraela, Palestine, idu sada u susret grčkom misalnom svijetu. I tu su se pojavila neka krive definicije i kriva rješenja. Bilo je skoro neizbježno da dođe do toga, dok se nije usuglasilo, bar kod dobronamjernih, što trebamo vjerovati i kako definirati o Isusu Kristu ono što vjerujemo. Predigra, ono što je prethodilo svim, odnosno početku tih razmimoilaženja raznih definicija o Isusu Kristu, bio je takozvani monarhijanizam drugog i trećeg stoljeća. To je nauka o jednom počelu, monarhije. I pojavio se u dva oblika. Jedan je takozvani dinamički, koji tvrdi Isus Krist je samo čovjek obdaren božanskom moću. Ako ne razumijemo dakle šta je monarhizam pravo, evo razumijemo šta oni uče. Isus Krist je samo čovjek obdaren božanskom moći, dinamis. A drugi su govorili takozvani modalistički monarhijanizam
Isus Krist i Isus Krist je način zapravo kako se objavljuje jedan Bog, jedna osoba, a to je Otac. Između Oca i Sina nema razlike. Dakle, drugim riječima htjeli su reći, nema presvetoga trojstva. Samo je jedna božanska osoba, monarh, monarhijanizam, i iz njega sada izlazi druga božanska osoba, Isus Krist, koji se pojavljuje kao takav, kao Bog u vremenu. I zato kažu tvrde, između Isusa i Oca nema razlike. I zbog toga se ova njihova nauka zove dakle monarhijanizam, odnosno modalizam. Ovi su sustavi pokušavali spasiti monoteizam, da ne bi, da se izbjegne, tako da kažem, vjera u tri boga. No, otišli su u drugo krivovjerje. A ovoj se struji kasnije priklonio aleksandrijski svećenik Arije. I on je jako važan. I sad ćemo nešto reći o Ariju. I evo, ja sam naslovio ovu emisiju Vjerujem u Boga, od Boga svjetlo od svjetla. Dakle, članak naše vjere povezane s njime. Kako je došlo do toga da mi u svojoj vjeri ispovijedamo, kad govorimo o Isusu Kristu, da vjerujemo u Boga, od Boga svjetlo od svjetla, pravoga Boga od pravoga Boga? Došlo je tako što se pobijalo krivo mišljenje prije, u to vrijeme, prije nego što se sastao, održao Nicejski sabor 325. godine. Osnovni problem tog svećenika Arija jest ovako. Pitanje glasi, kako se nestvorena, nedjeljiva Božja bit priopći svijetu stvorenih mnogovrsnih stvari? On kaže, Bog se priopćuje svijetu putem Logosa. Logos. A Isus Ivan govori o Logosu. U početku bijaše riječ Logos. Dakle, riječ Logos je posredni, kaže Arije, stvaranja. I on je prvo i najplemenitije stvorenje. I ovdje je zapravo ključ zablude. Bit zablude. Dakle, Arije promatra Isusa Krista koliko je on, uvjetno rečeno, velik, veličanstven, poseban, jedinstven, dobar, savršen. I kao takav, on je stvoren, kaže Arije. Stvoren je kao najbolji, ali je stvoren. On nije jednak Ocu, nije Bog, ne proizlazi iz njegove biti, ne dijeli dakle istu narav. On nije rođen, kako mi ispovijedamo u vjerovanju, rođen od Oca prije svih vjekova, rođen od Boga prije svih vjekova. Ovo rođen, podsjećam vas, kod nas rođen znači početi postojati. A ovdje u vjerovanju, kad mi kažemo rođen, to ne znači da postoji, da je bilo vrijeme kad ga nije bilo. Ovdje rođen znači da nije stvoren, rođen nestvoren. Rođen od Boga znači rođen od uvijek. To rođenje Isusovo, druge božanske osobe, od prve božanske osobe je od uvijek. To rođenje koje mi zovemo, koje je zapravo izlaženje, je od uvijek. Evo, razumijete li, nadam se da shvaćamo. U vjerovanju kad kažemo da Isus Krist rođen od Boga prije svih vjekova, ne znači, ponavljam, da je bilo kad ga nije bilo. Da je bilo neko, nazovimo, vrijeme kad druge božanske osobe koja su utjelovila Isusa Krista, da ga nije bilo. Druga božanska osoba, riječ, je oduvijek suvječna sa prvom božanskom osobom. Oduvijek, evo upamtite, dakle, Isus Krist kao Bog, kao druga božanska osoba je oduvijek. Nikada nije bilo kad druge božanske osobe nije bilo. I ta druga božanska osoba, koja je oduvijek, kao što je i prva božanska osoba, se utjelovila
u vremenu u Isusu Kristu. A Arije tvrdi da je taj Isus Krist na temelju svojih etičkih vrlina, jer je bio jako svet, savršen, zato što je bio tako savršen, moćan, poseban, zato je on, kaže, dobio naslov Sin Božiji. On nije po naravi Sin Božiji, dakle nije od uvijek, nego ga je Bog posvojio jer je bio tako savršen. Razumijete li? To je dakle zabluda. To je krivovjerje koje možda i mi ponekada mislimo, mi katolici, kršćani, ne zato što bismo htjeli biti u krivovjerju, nego zato što možda ne znamo što vjerujemo, što govorimo, što sadrži naše riječi vjerovanja. Evo dakle, ovo je ta takozvana trinitarna, trojstvena zabluda Arija i Arijanizma, jer je pogađa odnos između oca i sina. Praktički sina kao drugu božansku osobu on podređuje. On ne govori da su oni jednaci. Arije je bio učen čovjek, nadaren govornik, pisac, pa je nažalost stekao vrlo brzo mnogo istomišljenika u ovom svome krivovjerju. Njegova je nauka osuđena najprije na sinodi lokalnoj, dakle jednom skupu biskupa svećenika 318. godine, no bilo je kasno. Utjecaj mu se sve više širio i doskore čitavo istočno carstvo rimsko, ono što bismo nas rekli taj pravoslavni svijet, već bio zahvaćen tim krivovjerjem. Da sačuva mir i jedinstvo carstva, car Konstantin, rimski car Konstantin, tada su carevi imali takvu ulogu, pozvao je sve biskupe na sabor u svoju ljetnu rezidenciju u Niceji u Bitiniji. Skupili su se iz svih krajeva kršćanskog svijeta. Bilo ih je koji su na svom tijelu još nosili tragove progona, mučeništa, dakle to su prva stoljeća. To je početak 3. stoljeća. Rimski biskup zbog svoje starosti nije išao na taj sabor, ali su ga zastupali njegovi svećenici. Zapad je dakle bio razmjerno slabo zastupljen. Uglavnom su bili teolozi, biskupi, svećenici iz istočnog dijela carstva, iz istočnih crkava. Podsjećam, tada je crkva bila jedinstvena, nije bila podijeljena. Crkva će se podijeliti istočna i pravoslavna tek 1054. Dakle, tada je još jedna crkva. Sabor je tada zasjedao od svibnja do srpnja 325. godine. A duša koncila bio je aleksandrijski biskup Atanazije, Aleksandrija, Egipat. Arije je također bio prisutan na tom saboru i branio je svoje teze. Oci koncila se nisu puštali previše u neke filozofske rasprave, nego su samo nastojali zaštititi i potvrditi ono što već učimo, što već ispovijedamo, što već prepoznajemo u Svetom pismu i tradiciji. I to su ono što, dakle, što se već vjerovalo, izrazilo suvremenim rječnikom. Kao podlogu upotrijebili su krsnu vjeroispovijest crkve u Cezareji iz 3. stoljeća, koja se sva sastoji od biblijskih formulacija. I tu formulaciju nadopunili su da bi jasnije prikazali nauku crkve što crkva vjeruje o Isusu Kristu, odnosno o njegov, kakav je odnos između njega i Boga Oca, i nadopunili su tu formulaciju nasuprot Arijevoj zabludi. Jedinstvo oca i sina i jednakost oca i sina, dakako kroz različitost,
izrazili su ovim riječima: vjerujemo u jednoga Boga, Oca svemogućega, i tako dalje, kad se govori o svemogućem Ocu, i pa se sad slijedi na nastavak onoga što vjerujemo Isusu Kristu. I u jednoga Gospodina našega Isusa Krista, Sina Božijega, vjeruju jer je da je Sin Božji, ali adoptivni, posvojeni. I sad su ključne ove riječi: rođenog od Oca, jedinorođenoga, Boga od Boga, svjetlo od svjetla, pravoga Boga od pravoga Boga, rođenog, nestvorenog, iste biti s Ocem, po kojem je sve stvoreno. Nije nam možda i nepoznato ovo tumačenje, ali evo sada razumijete pozadinu našega vjerovanja, odnosno članaka vjerovanja, onog vjerovanja koji svake nedjelje ispovijedamo na svetoj misiji. Koji je ključan ovdje izraz? Ovaj iste biti, komu usios, to je središte koncilske definicije, podloga za buduću nauku o presvetom trojstvu i kristološku nauku i za kristološka i trojstvena razmišljanja. I uz ovu ispovijest, u formulaciju da vjerujemo u takvoga Isusa Krista, koncil je izričito osudio Arijevu nauku koja tvrdi za Isusa Krista bilo je vrijeme kad nije postojao. Ne on kao čovjek, nego Arije tvrdio bilo je vrijeme kad on nije postojao kao sin Božji. I on je tvrdio, dakle, on je stvoren iz ništa, stvoren. Isus Krist da je stvoren. E to ga pobija koncil na temelju Biblije i tradiciji. Nije tako Arije. I tim je bila završena borba oko istine Isusova božanstva. I vidimo, dragi slušatelji, da definicija ovoga prvog općeg sabora nije zapravo apstraktna nauka, premda je sama riječ donekle apstraktna, isto biti homusios, nego zapravo ispovijest vjere, liturgijska ispovijest, misna, ono što se slavilo, što se ispovijedalo. Ona proizlazi iz biblijske i crkvene predaje i orijentirane spasopovijesno, jer ako Bog nije Isus Krist, onda mi nismo otkupljeni. Dakle, to znači orijentirane spasopovijesno. Bitno je tko je Isus Krist u sebi. Jer ako on u sebi nije Bog, mi nismo otkupljeni. Ako je on u sebi Bog, mi smo tada otkupljeni. Zato ova i predaje i od definicija nije mrtvo slovo na papiru. Vidi se da crkva na temelju svoje vjere, na privatnom umovanju, ne temelji svoju vjeru na privatnom umovanju, nego na općoj predaji, na zajedničkoj predaji. Novi izraz koji se u koncilu, ovdje u tekstu pojavljuje, homusios, iste biti, preuzet je, kao što sam na početku govorio, iz grčke filozofske terminologije. No, svrha mu nije da ostane neka špekulacija, teorija. Svrha mu nije da zasjeni ono što je biblijski rečeno o Isusu Kristu, nego naprotiv, sačuvati biblijsku izjavu Isusu koja kaže: ja i Otac jedno smo. Ono što je, dakle, biblijski, evanđeoski Isus rekao: ja i Otac jedno smo, to su saborski oci Niceje 325. godine rekli filozofskim riječnikom homusios, to jest isti su biti.
isti su naravi, božanske naravi. Vi kad vidite nasuprot sebi još jednom čovjeku i vidite te čovjek, znači isti naravi kao i vi, ali nije to jedna narav, on ima svoj narav, vi imate svoj narav, no i on i vi imate ljudsku narav. I po toj ljudskoj naravi oboje imate jednako dostojanstvo. Evo, tako u Isusu druga božanska osoba i prva božanska osoba imaju božansku narav, jednako dostojanstvo. Samo što unutar presvetog trojstva nemamo tri naravi i time tri Boga, nego jednu božansku narav koju, eto, uvjetno rečeno, dijeli te tri božanske osobe. Sve je to jednostavnije možda rekao sveti Atanazije riječima: ako Krist nije pravi Bog, onda mi nismo otkupljeni. Samo besmrtni Bog može nas osloboditi robovanja smrti i dati nam udjela u punini svoga božanskog života. Čovjek je dakle stvoren na sliku Božju. Nakon što je ta slika grijehom pokvarena, Bog postaje čovjekom u vremenu, da bi čovjek sudjelovao u božanskom životu, da bi postao Bogu sličan, pobožanstvenjen. Bog postaje čovjekom, Bog uzima ljudsku narav, Bog ulazi u ljudski život, kako bi čovjek po drugoj božanskoj osobi ušao u božanski život, u božansku narav kao posvojeno dijete. Bog postaje čovjek, Bog uzima ljudski život kako bi čovjeka unio u božanski život. I da zaključimo, evo dakle, time je na saboru pobijeno krivo vjerje arijansko, no razdoblje iza sabora, Nicejskoga 325. je počelo, nažalost, bilo vrijeme velikih nemira. Arijanizam time nije bio zaustavljen, nego se počeo svuda širiti. Čak mu se pomalo i car Konstantin priklonio i započeo, a bio je sazvao sabor, započeo žestoko progoniti pravovjernije koji su ispovijedali vjeru Nicejskog sabora, pa je biskupa Atanazija. A koliko se arijanizam, to krivovjer, je proširilo, dovoljno reći podatak da su germanska plemena, Austrija, Njemačka, danas skandinavske zemlje, Engleska, upoznali i primili kršćanstvo u arijanskom obliku, dakle u krivovjernom obliku, u ono vrijeme. Sveti Jeronim o tom razdoblju kaže: čitav svijet je uzdahnuo i u čudu primijetio da je postao arijanski. I tako je to trajalo dobrih pola stoljeća, 50 godina. Postojali su zato i unutarnji razlozi. Neki, naime, teološki krugovi nisu bili zreli da shvate i prihvate nicejsku formulu homousios iste biti. Naslućivali su u njoj opasnost prikrivenoga modalizma, evo, o kojem su malo prije govorili na početku emisije, pa su predlagali neka druga, manje više opita arijanska rješenja. I vidite, dakle, sama formulacija Nicejskog sabora, da je Isus Krist jedinorođeni sin Boži, Bog od Boga, svjetlo od svjetla, rođen, nestvoren i tako dalje, neće biti dovoljna da nekako definira tko je Isus Krist i kakav je odnos između Isusa Krista i Boga Oca, to jest druge božanske osobe i prve božanske osobe. Zato će biti potrebno da se ta rasprava nastavi i nju će dovršiti veliki crkveni oci istoka, veliki takozvani kapadočani, sveti Bazilije, sveti Grgur Nazijanski i sveti Grgur iz Nise. Oni su naime uveli razliku između jedne biti i tri hipostaze, tri osobe koje se malo prije govori u Bogu,
koja će tek na saboru u Kalcedonu doći do izražaja. A o tome saboru govorit ćemo idući puta. Evo, dragi slušatelji, upijte u sebe nauk naše crkve. Upijte u sebe, čuvajte ga, usvojite ovaj nauk. Čuvajte ga u svojoj svijesti, čuvajte ga u svojoj vjeri, čuvajte ga u svom srcu, u svom duhu. Upoznajte ga, formulirajte ga, ispovijedajte ga i širite to dalje svojoj djeci i unučadi. Da ne upadnu u krivovjerje. A i danas, ponavljam, mladi često ne znaju zapravo. Ma mladi na zapadu ne znaju izmoliti Otče naš više puta. O misiji i o nekim ovakvim definicijama još manje. A ako ne upoznajem svoju vjeru, što mi se lako može dogoditi? Pa da budem začas zaveden od raznih sekti, krivovjeraca današnjega vremena. I onda se čudimo, što mi je dijete otišlo u ovu ili onu vjeru, u ovu onu sektu i tako dalje. Pa ja nisam upoznao svoju vjeru. Ja nisam prenio svome djetetu što ja to zapravo u svojoj obitelji, što mi u svojoj crkvi vjerujemo. I što treba sačuvati i što treba vjerovati, odnosno živjeti. A ako ja nisam upoznao i živio, onda se ne moram čuditi što netko od moje obitelji više nije član moje vjerske zajednice, moje crkve. Upoznaj svoju vjeru, živi svoju vjeru, svjedoči svoju vjeru, čuvaj svoju vjeru, prenosi svoju vjeru. Ako ne daleko, onda makar svojim najbližnjima. S vama bi Patrmato, hvala vam na pažnji.